Evo, nalazimo se u Zagrebačkom zoološkom vrtu. Danas smo organizirali za sve naše posjetitelje radionicu pripreme darova za naše životinje. Radionica je upravo u tijeku. Kad završimo s pripremom darova, krećemo u edukativan obilazak. Pritom ćemo i dijeliti te pripremljene darove. Tko će sve danas dobiti i što će dobiti? Evo, danas ćemo počastiti naše afričke lavove, potom ćemo se zaputiti do prstenastorepih lemura, do valabija, malih majmuna kapucina, merkata mungosa i završit ćemo obilazak sa dječjim zoom i sa kineskim leopardom. Pripremili smo im hranu, a za određene životinje smo pripremili i razne igračke. Aha, dobro, kažete pripremili ste hranu, da li ste im pripremili uobičajenu hranu ili ih čekaju još i neke poslastice koje vole? Pa naravno tu je i ono što je recimo u njihovom dnevnom rasporedu da dobivaju za obrok, ali smo sve to malo začinili sa posebnim poslasticama koje recimo inače nudimo životinjama kad radimo s njima trening. Znači to je ono najviše što vole, naravno radi se o voću koje je izuzetno slatko, što zapravo nijedna životinja ne odbija, a inače kad pripremamo dnevne obroke moramo voditi računa da ne pretjerujemo s tom količinom jer naravno radi se o šećeru. Evo, što vole lavovi? A lavovi naravno vole meso. Lavovi će dobiti isključivo meso. Da, a druge posljedice ih ne zanimaju? Ne. Dobro, a lemuri? Lemuri će danas dobiti sušene brusnice i malo mrkvice. Dobro. Koliko sad životinja je budno, a koliko spava? U principu sve životinje su budne, mi im uvijek ostavljamo na izbor otvorene unutarnje i vanjske nastambe, tako da ovisi zapravo o njihovom trenutnom raspoloženju da li će boraviti vani ili unutar. A ono zimski san, to sam mislila. Aha, naše životinje nisu u zimskom snu, eventualno nazori naravno. Dobro, vidjela sam tu jednog prekrasnog risa, kako se zove, serval. Imamo i servala, imamo i risa, ne znam na koga točno mislite. Ja sam prekrasna jedna životinjica, hoće ona nešto dobiti? Danas smo određene životinje preskočili, ali naravno radimo samo do 4 sata, tako da nismo u mogućnosti danas sve životinje posjetiti, ali one će naravno dobiti ono što dobivaju svaki dan. Koliko sve skupa u zoološkom vrtu ima životinja? Imamo oko 300-tinjak vrsta ili ako ćemo baš brojati jedinku po jedinku, onda negdje oko 8.000. Vidjeli smo i mravojeda i mravojed ima malog mravojeda. Tako je, to je naš mladunac, on je već i stariji, malo odrasli mladunac i najčešće se nalazi upravo na maminim leđima. Da, hvala vam lijepa.